Izgleda da je Binance u velikim problemima kad svi živi opet šalju poruke. Jure, što je sa Binanceom? Kakve su ovo najnovije optužbe i tako dalje? I onda kažem, moram iz auta ovako na brzinu samo snimiti jedan kratki video da dam neko svoje mišljenje, a pozivam vas i vas, sve, sve vas pozivam isto da vi date svoje mišljenje. Ovako, Binance je optužen, međutim priča je krenula od Mike Alfreda. Mike Alfred do sada je napao Binance milijon puta, od toga je skoro 99% puta bio u krivu, tako da vrijeme će pokazati da li je sada u pravu njega optužba kaže da je Binance prodao sredstva korisnika da je Binance prodao Bitcoin svojih korisnika. neka da bi kupio BNB, pa da bi BNB uskočila vrijednost, znači taj njihov BNB, pa kad BNB uskoči vrijednost, da onda idu natrag u kupovinu Bitcoina i da onda dobiju više Bitcoina. Znači, optužba je opasna. Međutim, Mike Alfred znamo da ima Binance na piku, znamo da ima CZ na piku. Do sada je uvijek CZ i Binance preživjeli, uvijek su preživjeli nakon Mike Alfredovih optužbi. Da li je ovo samo farm engagement na Twitteru, pa Mike Alfred opet se bori za svojih pet minuta slave. Zaista ne zna, vrijeme će pokazati, osobno me ne brine jer na Binance-u nemam ništa, naravno sve na novčanicima. Napišite u komentar što vi mislite o ovom cijelom slučaju, dajte neki like i nemojte zaboraviti pogledati ostala videa na kanalu. Vidimo se uskoro.